Hypo Alpe Adria banka u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede i Hrvatskom poljoprivrednom komorom organizira IPARD Infodane. Riječ je o ciklusu besplatnih informativnih radionica o provedbi IPARD-a predpristupnog programa Europske unije, namijenjenog razvoju poljoprivrede i ruralnom razvoju. IPARD Infodani održavat će se sve do listopada diljem Hrvatske. U srijedu 14. ožujka IPARD Infodani održat će se u prostorijama Hrvatske gospodarske komore u Slavonskom Brodu. Potom slijede informativne radionice u Krapini, Puli, Zadru, Vinkovcima i Koprivnici. Svi koji žele sudjelovati na besplatnim radionicama o provedbi IPARD programa, potrebne informacije mogu dobiti elektronskom poštom ili na internetskim stranicama banke.